problem nije upozorio Barbarić, a Barbarić je rekao da ga je upozorio na problem. Dakle, nijedan i drugi nisu zanijekali da je ozbiljan problem nastao, tako samo su se prebacivali odgovornosti. Pa ni ja nisam rekao da nije ništa problematično. Govorim samo da ne znam da li je to prešlo u sferu kaznenog. Taj dio sam htio apostrofirati. Tako da nismo imali taj dan, sjećam se, nekoliko sati sastanak vezano uz navedenu temu, ali nije se ništa iskristaliziralo što bi išlo u smjeru kažnjivog. Pa čak ni oporba nije uspjela njih. Vidjeli smo ovo i tu se opet slažem s vama, gdje su kontradiktorni njihovi stavovi. Ali valjda postoji netko ko to sve treba istražiti, koje treba vidjeti, sabrati, analizirati, a na kraju krajeva ako je potrebno onda procesuirati. Ali ne možemo reći da treba procesuirati nešto što još uvijek ne vidimo da li tu ima elemenata za procesuiranje. Dakle, i ova priča što se tiče gospodina Barbarića, njegove ilegalno izgrađene kuće, ja nisam istupio kao predsjednik HSLS-a na prvu. Dakle, nisam istupio kada je izišlo prvo rješenje. Nisam čak istupio ni kada je izišlo drugo rješenje. Međutim, kada je izišlo treće rješenje i nalog moraš rušiti, pa onda smo naravno rekli da takva osoba više ne može biti na čelu državne kompanije. Razumijete? Znači, ja osobno smatram da kad se politici baviš da moraš biti vjerodostojan, ali da isto tako moraš biti i dovoljno razuman da ne naletavaš uvijek na prvu. Primjerice, neki dan je mene kolega Grmoja bez ikakvih dokaza optužio da sam se osobno koristio političkom pozicijom. Mislim, jel to korektno? Ja mislim da nije. Jel to ima kakve dokaze? On je rekao da nema, pa zašto sam da to rekao? Tako da mi moramo malo i u javnom eteru razmišljati o težini izgovorene riječi, pogotovo kad izlazi iz usta saborskih zastupnika. Ja osobno uvijek pazim kada nešto kažem. Dakle, kad voda doista dođe do grla, kad se jasno vidi da je to prešlo određene granice, kao što je prešlo kada je državni inspektorat treći put rekao moraš rušiti kuću, onda naravno da mora krenuti i politička konsekvenca.